It was terrible, because we thought the world was coming down on us. The drought this year was extreme. Речи не могу изразить ono što osjećam. U nastavku našeg videa o suši pričajmo o njezinim posljedicama na neke zemlje Južne Amerike. Urugvaj se suočava s kritičnom situacijom uzrokovanom ekstremnom sušom od početka 2023. godine. Količina oborina u zemlji bila je najniža u posljednjih desetljećima. Već od početka veljače uvedena je zabrana korištenja vode za piće u neprioritetne svrhe. Glavni rezervoari, uključujući Canelon Grande, koji opskrbljuje pitkom vodom glavni grad zemlje, gotovo su potpuno ispražnjeni. A još ranije, u listopadu 2022. godine, proglašeno je izvanredno stanje u sektoru poljoprivrede. Uzgoj životinja, ribarstvo i poljoprivreda trpe najveće gubitke u posljednjih 40 godina, što naravno značajno utječe na živote ljudi. 2023. godine dugotrajna suša u susjednoj Argentini, zbog koje je zemlja patila nekoliko godina, postala je doista katastrofalna. Od sredine ožujka, nedostatak kiše u dužem vremenskom razdoblju doveo je do velikih financijskih gubitaka zbog gubitka mnogih usjeva i uginuća stoke. Područje zahvaćeno sušom iznosi 172,5 milijuna hektara, gotovo onoliko koliko je zajednička površina zemalja poput Perua, Ekvadora i Paragvaja. Još jedna usporedba. Ovo područje je 3 puta veće od Španjolske. Argentina je jedan od najvećih dobavljača pamuka, soje, kukuruza i govedine na svijetu. Suša i loši usjevi u zemlji mogu negativno utjecati na tržište hrane diljem svijeta. Suša je ove godine bila ekstremna, a s obzirom da je i prethodne dvije godine bila suša koja je isušila tlo, ove godine se sva zemlja isušila. Nikad nismo imali takvu sušu. Toplinski val sredinom ljeta postavio je nove temperaturne rekorde i pogoršao i onako tešku situaciju. Zemlja je zabilježila najtoplije ljeto u 62 godine. Prema državnoj meteorološkoj službi zemlje, temperature su tijekom prvih 10 dana ožujka bile 8 do 10 stupnjeva Celzijusa iznad normale u istočnom i središnjem dijelu zemlje. Abnormalne klimatske promjene također se odražavaju u živopisnom kontrastu prirodnih katastrofa. Dok je jedan dio kontinenta izložen suši, drugi je izložen velikim poplavama. Dana 22. i 23. ožujka obalni grad Guayaquil u Ekvadoru doživio je ozbiljne poplave zbog obilnih oborina koje su se poklopile s visokom plimom. Najmanje 13 regija ostalo je bez struje, a promet je potpuno obustavljen zbog nakupljanja vode.
madraci, namještaj, kako bi moja baka rekla neka počiva u miru. Mi smo bez Boga i bez Svete Marije, bila je to rijeka, ovo nije ulica, primijetite što sada vidite, sav talo koji je zemlja donijela sa sobom. Bilo je strašno, jer smo mislili da se svijet obrušava na nas. I u tom trenutku sam rekla, do ovoga smo došli, jer kiša je neprestano padala, a voda je stalno rasla. U Brazilu su od 16. do 22. ožujka tisuće ljudi raseljeni iz svojih domova nakon poplava i klizišta u sjeveroistočnim državama. Zabilježene su žrtve i ozlijeđeni. Izvanredno stanje proglašeno je u nekoliko općina u saveznim državama Ceará, Maranhão i Pará. Planet se uništava pred našim očima, a nedjelovanje može dovesti do smrti sveg života na njemu. Ogromno klizište u Ekvadoru odnijelo je živote najmanje 7 ljudi. Tragedija se dogodila u noći 27. ožujka 2023. godine u gradu Alausi pokrajina Chimborazo. Više od 160 kuća bilo je teško oštećeno ili potpuno uništeno. Deseci ljudi su ozlijeđeni. Ima i izvještaja o nestalima, dok se akcije potrage i spašavanja nastavljaju. Na mjestu tragedije koja se dogodila prije otprilike 2 mjeseca, stvorile su se pukotine. Postojala je opasnost od pomicanja kopnenih masa i od tada je stanovništvo pozvano na evakuaciju, ali nažalost neki stanovnici nisu uspjeli na vrijeme napustiti svoje domove. Nesrećom je ukupno pogođeno na stotine stanovnika. Navečer 24. ožujka 2023. godine niz razornih oluja i najmanje 12 tornada zahvatili su ruralnu državu Mississippi, pogodivši i Alabamu. Jedan od tornada bio je najsmrtonosniji u Mississippiju u posljednjih pola stoljeća. Odnio je živote najmanje 25 ljudi, a deseci ljudi su ozlijeđeni. Gradić Rolling Fork u zapadnom dijelu države gotovo je prestao postojati. Susjedni Silver City također je teško oštećen. Nije ostalo mnogo preživjelih građevina. Riječi ne mogu izraziti ono što osjećam. Jednostavno sam slomljen, ne znam. I znajući da je moj mali dječak mogao biti pogođen, da nisam uzeo na ruke, samo pokušavam ostati ja, moja je obitelj ovdje, još obitelj je na putu, prijatelji dolaze. To je sve što mogu učiniti, je osloniti se na njih da mi pomognu prebroditi to. Tko je živio ovdje? Moja mama i tata Lonnie Pearson, Melissa Pearson i ja. Samo bih želio da sam proveo malo više vremena s njima prije nego što su nas napustili. I još moram sinu reći da njih više nema. Ali ja znam da su oni trenutno na nebu. I reče nam je da su umrli noseći jedno drugom srcu.
28. ožujka 2023. godine snažan orkanski vjetar puhao je gruzijskim gradom Batumi i njegovim predgrađima. Brzina vjetra dosezala je 90 km na sat. Stablo je palo na automobil i odnijelo život jednog čovjeka. Ima povrijeđenih. Vjetar je rušio krovove s kuća, rušio stabla i ograde, raznosio komade stakla. Lokalno stanovništvo kaže da takvog uragana u Georgiji nije bilo godinama. Na večer se nebo odjedanput smračilo, vrijeme se naglo počelo mijenjati, a onda je zapuhao tako jak vjetar da je počeo rušiti teške kišobrane i tende brojnih kafića. Kontejneri za otpad odletjeli su možda 200 do 300 metara dalje od mjesta na kojem su se prvotno nalazili. Mislim na one velike plastične kontejnere. Smeće je letjelo na sve strane kao da ga je nosio vrtlog, palme posuda. Činilo se da će palme biti iščupane iz korijena. Ljudi su hvatali te palme pokušavajući ih držati što su čvršće mogli. Rekao bih da je to bilo nekako predpanično stanje, jer ne znate što učiniti u takvoj situaciji. Nemate nikakvog razumijevanja, nikakve vještine u tome što se sprema. Trenutno u svijetu s klimom, sa svim ovim, sve se mijenja i to je, se globalno mijenja. Možete vidjeti da to već utječe na sve zemlje. I ne samo da utječe na svaku zemlju, nego se dramatično događa. Niko ne očekuje da će se nešto dogoditi sutra. Studenog 2022. godine objavljen je datum završetka. Ono što je ovaj matematički model govori jest da ako je proces uništenja dovoljno spor i nema drugih čimbenika koji bi potaknuli njegovo ubrzanje, tada će se sve o čemu govorimo dogoditi u listopadu 2036. godine. Izračunali smo različite scenarije i došli do zaključka da ako postoji čak i najblaža verzija trenutnog ciklusa, cijelo čovječanstvo će nestati. Zamislite samo da će vaš ugodan obiteljski život, vaš posao, vaši planovi biti gotovi za 6 godina. A 2036. doći će kraj cijelog čovječanstva. Tek je malo vremena prošlo, svega pola godine, da se pogleda što je klimatski Kerber učinio našem svijetu u tako kratkom vremenu. A što smo mi kao čovječanstvo učinili nakon što je objavljen datum kraja? Kao što vidite, naše društvo u cjelini je nastavilo postojati u konzumerističkom formatu. Samo nekolicina volontera od 8 milijardi ljudi nastavila je borbu za cijelo čovječanstvo. Naša kuća gori. Prvi katovi već gore, ali unutra niko ništa ne radi. Naučeni smo da netko odlučuje umjesto nas. Ali sada nitko ništa ne odlučuje umjesto nas. Kuća nam gori, a mi smo usred nje. A najtužnije je što mnogi od nas zato i ne znaju. Prije 12. studenog 2022. čovječanstvo je živjelo u neznanju o svojoj budućnosti. Sada se situacija promijenila. To je činjenica koju živimo već više od 10 godina. I od danas ćete i vi morati živjeti s tim. Sada je odgovornost na svima koji to znaju, uključujući i tebe. Odgovornost za ono što radiš, s onim što znaš.
Praviš li se da se ništa nije dogodilo ili slušaš glas svoje savjesti? Pridruži se sada, dok još ima vremena. Još uvijek možemo nešto promijeniti. Sve dok možemo govoriti, govorit ćemo i širiti istinu. Dana 22. travnja 2023. Međunarodni online forum Globalna kriza postoji izlaz u simultani prijevod na 150 jezika svijeta. Neka za ovu istinu svi doznaju. Sada je vrijeme za tvoje djelovanje. Yeah.